Soundset Danas od 18 sati. Como politikus prije svega. Središnja informativna emisija. We really have to set our priorities and know what matters for us. Idemo dalje, kako se to kaže. Najbrže i najnovije informacije. Nema vremena za bilo kakve floskule. Prvi na mjestu događaja. Ovo će biti tsunami dobrih namjera. Gospodin, laže. Pa žao mi zbog toga. Evo, to je sve što mogu reći. Uvijek u centru zbivanja. Ja ministru vjerujem i nadam se da mu neću morat dugo vjerovat. Ljut nisam, ali razočaran jesam. Kada vlast broji i kad policija broji, narod i građani će uvijek, kulturno ću reći, loše proći. Soundset danas od 18 sati. Posjedovanje droge za osobnu uporabu postaje skupi prekršaj. Vladajući odgodili porez na imovinu. Hillary Clinton u posjetu Hrvatskoj. Devetogodišnje obrazovanje postaje obvezno. Soundset danas. Novi kazneni zakon još nije niti stupio na snagu, već se mijenjaju bitne stavke. Ministar pravosuđa Orsat Miljenić objašnjava da će posjedovanje droge za osobnu uporabu u buduće biti prekršaj. Kaznenom postupanju, ono mora biti ekskluzivno, ono se mora usredotočiti na počinitelje, mora omogućiti znači procesuiranje onih koji proizvode, stavljaju u promet, navlače druge da se drogiraju i moramo jednostavno sustav osloboditi da se lakše i bolje bavi s tim osobama. No, neki će se gadno opeći kad novi zakon stupi na snagu. Dilanje oko škola će se sad moći kazniti do 15 godina. Dakle, mi tu pooštravamo tamo gdje treba. Mi hoćemo lupiti na one koji su stvarno zlo. To su oni koji trguju, to su oni koji proizvode, to su oni koji navlače druge. Rekreativni korisnici droge u Miljanićevim su očima žrtve. Zato smatramo da je prekršajna odgovornost primjerenija. Prekršajna odgovornost ne znači nekažnjavanje. Sankcija postoji, to je od 5 do 20 tisuća kuna. Ali ono što je još važnije, prekršajni postupak je relativno brz i ima mogućnost određivanja mjera liječenja. Od terećenja po količini pronađene droge se odustalo, dodaje ministar pravosuđa. Da li je nešto za osobnu uporabu ili ne, određivat će se u svakom konkretnom slučaju. Osim droge, kazneni nam zakon donosi oštre promjene u prometu. Poseban se naglasak stavlja na pomorsko kretanje na osvu gdje će se kažnjavati akcije koje su do sada prolazile bez sankcija. Ono što je u Hrvatskoj uobičajeno je da je kazneno djelo onda kad ste prekršili neko prometno pravilo i kad postoje posljedice. Znači značajnija materijalna šteta ili teške tjelesne ozljede ili smrt. Sada, dakle, generalno se mijenja da postoji i kazneno djelo kad je došlo do ugrožavanja, dakle kad je došlo do konkretnog ugrožavanja bez posljedica. I konačno, još jedna važna točka odnosi se na sve probitačne koji bi do uspjeha kraćim putem. Širimo definiciju mita jer smatramo da se i na ovaj način treba boriti protiv tog zla. Širimo je tako da će to biti svaka nepripadna nagrada, dar ili druga imovinska ili neimovinska korist i to bez obzira na vrijednost. Događalo se da u kaznenim postupcima nekad zbog neprecizne definicije nismo dobivali rezultat koji je trebao biti. Za kraj spomenimo i kako će vlada u sklopu novog kaznenog zakona Saboru predložiti da svećenici moraju prijaviti svaku informaciju o potencijalnom počinjenju kaznenog djela. Soundset danas. Nas po novom kaznenom zakonu kažnjavati od 1. siječnja, druge odluke iz Banskih dvora malo će pričekati. Pa tako i porezi na imovinu. Objašnjenje donosi premijer Milanović osobno. Takve promjene se ne ide preko noći, pa tako ni mi nećemo ići preko noći. Ulazimo u jedan proces koji će trajati što kroz javnu raspravu, što kroz druge oblike konzultacije mjesecima i u tome želim vidjeti manje više jasne plastične izračune što eventualne promjene znače za svaku kategoriju građana. Kod uvođenja poreza na imovinu moramo izbjeći to da povećamo ukupno porezno opterećenje i moramo izbjeći to da taj porez bude udar na srednji sloj u Hrvatskoj. Jer taj srednji sloj, naglašava Milanović, drži ekonomiju svake države, pa odluka vlade mora biti dobro promišljena. Ne smije rezultirati većim poreznim opterećenjem i svakom građaninu prije nego što usvojimo taj zakon. Mora biti jasno gdje su tu njegovi interesi i koliko će ga to na kraju koštati. Tek onda ćemo donijeti konačnu odluku. Dakle, prije toga nećemo.
Porez na imovinu zadatak je ministra financija. Slavko Linić optužuje interesne skupine za odgodu odluke. Onda je ocjena ministarstva financija da nam treba 3 mjeseca javne rasprave, komunikacije sa građanima, da njim probamo objasniti koliko bogati ljude imaju novaca da plaćaju reklame, novine i lažne vijesti. Na tome 3 mjeseca će nam trebati popraviti štetu koju su nam nanijeli svi oni koji se bore protiv poreza na imovinu. Linić je zadužen i za Clean Start, akciju koju je vlada promovirala još od pobjede na izborima. Skeniranje je pokazalo da je situacija u državnim institucijama katastrofalna. I da je očito i problem ovakvog, ja bih rekao, lošeg starta sa investicijama, što je jednostavno promjene koje moramo u sustavu učiniti, traže i vremena i sredstava. I da je to razlog da se bavimo sobom, a ne bavimo se gradnjom i stvaranjem. Očito da su stvarna stanja i štete u sustavima nevjerovatno teške i da će biti velikog napora sve to otkloniti. Soundset Danas. U Zagreb je stigla američka državna tajnica Hillary Clinton, ne bi li se našim državnicima razgovarala o NATO-u i ulasku u Europsku uniju. U zračnoj luci dočekala ino ministrica Vesna Pusić, a njezino prvo odredište bili su Banski dvori gdje se susrela s premijerom Milanovićem. Zatim je krenula put Pantovčaka. Predsjednik Josipović i američka državna tajnica razgovarali su o stanju u regiji i kako Hrvatska kao članica NATO-a i buduća punopravna članica Europske unije može pomoći. Ponovio se hrvatski stav da je nastavak procesa proširenja za Hrvatsku od vitalnog interesa i da ćemo i u Europskoj uniji učiniti sve da naši susjedi dobiju ispruženu ruku podrške i da sutra zajedno s nama budu u Europskoj uniji. Clinton je pohvalila sve što je Hrvatska napravila na putu prema euroatlantskim integracijama, teške poteze koje je morala povući poput hvatanja u koštac s korupcijom. You serve as an anchor of stability and prosperity i napretka u regiji. Nesumnjivo pokazujete što narodi politički vođe mogu postići kada dijele zajednički cilj. When they work together toward a shared goal. Soundset Danas. U predizbornim parolama slušali smo kukuriku obećanja o 9-godišnjem obaveznom školovanju, no neće se ostvariti kroz uvođenje dodatnog razreda kako su mnogi zamišljali. Ministar obrazovanja Željko Jovanović potvrdio da se uvodi 9-godišnje školovanje. Međutim, da razjasnimo jednu dilemu. Ovo nije niti nulti razred, niti nekakav novi prvi razred osnovne škole, ali je dio primarnog obrazovanja koji postaje obavezan i prema tome, pošto traje 550 sati, to je cijela školska godina, u Hrvatskoj od iduće školske godine imamo 9-godišnje obavezno školovanje. Situacija zapravo ostaje ista kao i do sada, osim što je pohađanje obavezno. Da, ništa se ne mijenja. Dakle, predškola će se i dalje odvijati prije svega u vrtićima, osim ukoliko nisu osigurani u vrtićima, onda u osnovnim školama. Tko vodi predškolu, vode odgajatelji. Osim ako nema odgajatelja, onda učitelji razredne nastave, odnosno magistri primarnog obrazovanja. S ovom dodatnom predškolskom godinom kreće se iduće jeseni, a klinci bi u vrtićima trebali boraviti 3 sata dnevno. Mislimo da ćemo na ovaj način osigurati da naša djeca zaista imaju kvalitetniji ulazak u osnovnu školu i naravno u predškoli neće biti predmeta, neće se učiti čitati i pisati, nego će se djeca samo pripremati za kvalitetniji početak osnovne škole. Soundset Danas. Ministar zaštite okoliša Mihajl Zmajlović ispunio obećano i došao u Slavonski Brod kako bi predstavnicima građana i civilnim udrugama objasnio što je ministarstvo napravilo u vezi onečišćenja zraka. Ponovio je kako je u Banja Luci održan sastanak radne skupine s predstavnicima susjedne države. Dogovoreno je da će se izraditi katastar onečišćivača s jedne i druge strane, a ide se u izgradnju nove mjerne postaje. Potrebno je raspolagati materijalnim dokazima da se zna tko je izvor onečišćenja. Kako bismo mogli još intenzivnije u pregovorima sa susjednom državom tražiti da se rafinerija, dakle s druge strane Save, modernizira i kako bi ta emisija sumporovodika koja zapravo najviše smeta, koja se najviše osjeća. Podaci iz mjerne postaje bit će relevantan dokaz i argument u daljem postupanju prema rafineriji, ističe ministar. Dakle, da prisilimo ih da se moderniziraju, oni imaju okolišnu dozvolu, no želimo sudjelovati intenzivno u tome i pratiti kojim tempom idu u modernizaciju. Dakle, to su vrlo konkretni koraci i naprosto ne mogu poslati vojsku da riješi problem.
Zmajlović je rekao kako je dobio obećanje iz rafinerije nafte Bosanski Brod da se uskoro ide u remont postrojenja. To znači da rafinerija u sljedeća dva mjeseca neće raditi. Dakle, u ovom najkritičnijem vremenu rafinerija neće raditi, ulazi u fazu remonta i ja to pozdravljam. Naravno da to neće biti dovoljno, naravno da ćemo i dalje inzistirati na modernizaciji. Soundset Danas. Ministar pravosuđa Orsat Miljenić susreo se s poslodavcima koji su iskoristili priliku da mu izlože cijeli niz svojih problema. Sažeti ih se može u jednu rečenicu. Nefunkcioniranje pravnog sustava direktno utječe na sve loše rezultate hrvatskog gospodarstva. Glavni direktor HUP-a Davor Majetić kroz prizmu najave pada BDP-a od gotovo 2% poručuje. Pošto čujemo i kako je naravno stanje u gospodarstvu koje je na kraju vrlo teško i složeno i ono što najgore i depresivno, možemo očekivati ako se ne krene sa brzim promjenama da će se nažalost takav trend dalje nastaviti, tako da ti 2% i 1 do 2% pada nije iznenađenje obzirom na što smo radili i naravno da teško možemo očekivati da će 2013. biti drugačije bolja jer ne vidimo nikakve velike investicije, čak i da se danas najave, dok se one realiziraju treba će vrijeme. Predsjednik HUP-a Ivica Mudrinić dodaje investicija nema i to je osnovni problem. Ako nema investicija, onda nema otvaranja novih radnih mjesta. Ako nema novih radnih mjesta, ti mladi ljudi nemaju kuda. I vi, niti vi, niti bilo tko u ime HUP-a, odnosno bilo tko u Hrvatskoj ko želi nešto raditi i investirati, neće biti u stanju. Prema tome, to je prava tragedija. Miljenić umiruje poslodavce i tvrdi cilj je stvoriti pravnu sigurnost. Ovršni i stečajni zakon, zakon o trgovačkim društvima, zakon o zemljišnim knjigama, zakon o financijskom poslovanju s predstečajnom nagodbom, to je istaknuo ministar početak reforme. No otpori dolaze sa svih strana, pa Miljenić sumnja u svoju dugotrajnost na poziciji čelnog čovjeka pravosudnog sustava. Pošto ste rekli lijepo, četvrti ministar u par godina, mislim da je prosjek godina i pol, tako da ne znam ko će biti sljedeće godine ovdje, ali tako nekako ide. Ministri pravosuđa nisu dugovječni. Soundset Danas. Neodređene izjave prvog potpredsjednika vlade Radimira Čačića oko sudbine 3. maja podignule su na noge čelnike grada Rijeke i Primorsko-goranske županije. Bez obzira na koaliciju s Čačićem, gradonačelnik Vojko Obersnel i vršitelj dužnosti župana Vidoje Vujić ovoga puta staju na stranu čak 10.000 ljudi koliko ih je na ovaj ili onaj način ovisio sudbini 3. maja. Podsjetimo, Radimir Čačić je iz Brisela poručio kako je privatizacija riječkog brodogradilišta još uvijek otvoreno pitanje, te da planirani projekt privatizacije preko pulskog Uljanika više nije sigurna opcija. No Vujić kaže kako ne vjeruje u stečaj 3. maja. Ja vjerujem u budućnost 3. maja, jer su brodogradili kralježnica hrvatske industrije, to je prepoznati svjetski proizvod i učinili bi veliku grešku ako bi to upropastili, ono što se stvaralo 300 godina. Istina, subvencionirana brodogradnja opasnosti za Hrvatsku, priznao je Vujić. Ali neka druga moderna brodogradnja je potrebna i umjesto stečaja 3. maj treba restrukturirati jer on ima svoju budućnost. Gradonačelnik Obersnel rekao je pak kako je ovakvim razvojem situacije u najmanju ruku začuđen. Osobno je provjerio razvoj događaja u Uljaniku te kaže da tamo nema nikakvih promjena. Dakle, niko ne zna za nikakve nove elemente i u Uljaniku i u 3. maju rade na realizaciji dogovorenog, što znači na modelu koji je već ranije dogovoren. Rekao je Obersnel te dodao. Nije mi jasno čemu su potrebne takve izjave koje sigurno izazivaju nelagodu u velikom broju ljudi koji žive od brodogradnje. Sasvim očekivano ovakve vijesti najteže su pale radnicima 3. maja. Čačićeve izjave nazivaju zlokobnim i najavljuju prosvjed. Predstavnik sindikata metalaca u 3. maju Juraj Šoljić. Sad je krajnje vrijeme da sindikat metalaca poziva 15.11. u 11 sati na trgu starog DMP-a gdje ćemo poslati vladi zahtjev za informaciju i zahtjev za rješavanje problema. Ukoliko se ne ispune zahtjevi, znači tog 15.11. 1.12. oko 1.12. najavljamo još veći prosvjed, a tada ćemo izaći iz brodogradilišta. Soundset Danas. Žuto, bijelo, 7 crne boje, ja volim zeleno, jer ja volim zeleno. Barnera
Kvarner je izgradnjom Plomina 3 ugroženi od Istre, tvrdi predsjednik udruge Eko Kvarner Vjeran Piršić. On poziva čelnike Primorsko-goranske županije, te načelnika općina u blizini termoelektrane, prije svega Cresa i Mošćaničke Drage, da reagiraju. Smatramo da postoji ozbiljna hipoteza da je zapravo utjecaj potencijalnog projekta na Primorsko-goransku županiju daleko veći nego na Istarsku županiju, to zbog ruže vjetrova, dakle ne samo Brseći, Mošćenice, nego i Cres i svi mi ostali, pa i šume u Gorskom kotaru. Ne želim izlaziti u javnost sa hipotezom koja nije provjerena, probat ćemo napraviti tezu od te hipoteze. Nažalost, referendum neće vidjeti ni stanovnici Kvarnera, ni Istrijani, smatra Piješić. Po informacijama koje imam, država neće raspisati referendum. Dapače, da je čak i županija odlučila da ona raspiše referendum, države vjerojatno putem upravnog postupka to spriječila. To je dokaz, po mene, velikog demokratskog deficita. Ekološki, zdravstveno, no i ekonomski gubimo. Financijski gledano, Plomin 3 je novi obrovac, smatra Piršić. Zbog plaćanja kazne na emisije CO2 koje će doći sigurno, koje već jesu proglašene u Europi, mi ćemo imati jedan trošak u slučaju realizacije projekta koji investitor potpuno odbaci uopće razgovarati o tome, ignorira ga. Osim Eko Kvarnera, na referendum su između ostalih pozvali i Zeleni, HDZ Labina i IDS. Također brojni stručnjaci za plin, zdravstvo i ekologiju usprotivili su se izgradnji Plomina 3. Soundset Danas. Da, izvolite. Dobar dan, profesore, evo ja ću stići kod vas za 10 minuta. Dobro. Po svoj indeks, ali ja moram odmah ići jer mene tata čeka. A ne, ali ja se moram prvo par putovati za Guzicu. A ne može ovaj put, nemamo vremena, tata čeka. Ne, tata me čeka, moram odmah ići. Ti dođi gore, razumiješ. Kad završi fakultet, opet moraš dati guze. Može i drugačije za one neprivlačni. Zagrebačko sveučilište predstavilo je anketu o diskriminaciji, mitu i plagiranju u svojim redovima, koje je ispunilo gotovo 1700 zaposlenih i nešto više od 6000 studenata. Sveučilište je s ovim programom krenulo nakon afere Index. Slučajevima mita susrelo se nešto manje od 200 studenata, no upitna je reprezentativnost ankete, jer uzorka zapravo nije ni bilo. Rektor Aleksa Bjeliš. Je to 222 ili 2000, teško mi je reći. Moj prvi posao koji se nisam nikada ustručavao u tih zadnjih 4-5 godina, nisam nikad bježao od toga, da mi to odgovornost je zaštititi sveučilište kao jednu veliku akademsku, istraživačku i studijsku zajednicu poštenih i časnih ljudi. Bjeliš je istaknuo da je za rješavanje ovih problema na sveučilištu potrebna odvažnost, počevši naravno od njega i njegovih kolega. A iskorjenjivanje mita, diskriminacije i plagiranja ne bi bio riješen možda trenutno najveći problem sveučilišta, smatra prorektorica Kovačević. Riječ je o rezanju sredstava za istraživanje, što bi naše znanstvenike i njihove studente moglo uvaliti u velike probleme. Ako se gleda to u nekoliko godina unatrag, onda su ta smanjena i do 50%. To je radikalno. To je nešto što je teško pronaći u povijesti, kada se to u novijoj povijesti dogodilo, da se smanjenja za znanost i istraživanje na takav način tretiraju. I to je jedna tema, znači činjenica da su sredstva nedostatna. Bez ulaganja u istraživanje imat ćemo odljev najizvrsnijih u inozemstvo, pa uskoro nećemo moći ponuditi ništa više od obrazovanja za prvostupnike ili eventualno magistre, zaključila je prorektorica. Unatoč lošim prognozama, sveučilište se priprema za buduću generaciju brucoša, pa su objavili kriterije za upis na fakultete. Soundset Danas. Toliko za danas, emisiju realizirao Teo Tvrdeić. Vodili Dino Milić i Dubravka Bratoljić. Novinari Ana Marija Hrvojić, Ante Ljubičić, Nina Goleš, Ivan Barbarić, Nina Krapić i Marko Štefelić. Urednik Bruno Perić. Direktorica programskih sadržaja Mirela Pejaković. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Soundset Danas. Vrijeme. Biće promjenjivo oblačno s povremeno kišom, češćom u noći i prije podne. Oborine bi na Jadranu mogle biti obilnije, najmanje kiše očekuje se u Slavoniji. Na kopnu će se najniža jutarnja temperatura uglavnom kretati od 4 do 9, na Jadranu od 11 do 16 stupnjeva. Maksimalna dnevna između 12 i 17, u Slavoniji na Jadranu između 17 i 22. Soundset Danas. Prometni info. Prometni info donosi vam HP Express. Za najbržu dostavu nazovi 0800 202 202. HP Express, s voljom i na vrijeme. Kolnici su mjestimice vlažne i skliske u Istri, Hrvatskom primorju, Gorskom kotaru, Lici i sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Kroz tunel Učku od 22 do 6 sati vozit će se uz posebnu regulaciju prometa.
Slušali ste Soundset Danas. Soundset Danas.